Osmi po redu Kastav Blues Fest, koji se održava u sklopu Kastavskog kulturnog ljeta, sinoć je imao svoj vrhunac. Na punom trgu Fortica nastupila je vrhunska američka vokalistica blues i jazz scene Sidney Ellis. Također otvorena izložba fotografija slavnih rock i pop pjevača engleskog fotografa, dobitnika Gremija, Alana Messera. Uz glazbenu pratnju umjetničkog ravnatelja Kastav Blues Festivala Damira Halilovića Hala u Kastu je otvorena izložba crno-bijelih fotografija poznatih glazbenika i to s početka njihovih sjajnih karijera. Ja sam fotograf već više od 47 godina i doista je velik broj pjevača koje sam uvijek uvječio svojim aparatom. Od Beatlesa, Rolling Stonesa, Diane Ross, Eltona Johna, Johnnya Casha. Poslije Kastva idem u Nashville gdje pripremam veliku retrospektivnu izložbu u povodu pola stoljeća fotografiranja. Nakon Kostrene, Matulja i Viškova, kastavsku su Forticu preplavili tonovi bluza i džeza. Sidney Ellis, izvrsna vokalistica koja je profesionalno počela pjevati sa 44 godine, oduševila je pojavom i glasom. Oduševljena sam ovim gradom i sigurno ću doći i privatno ovamo. Moja sadašnja grupa postoji nekoliko godina. Suprug na bas gitari svira sa mnom 15 godina, a ja sam počela pjevati tek s 44. 24. po redu Kastavsko kulturno leto i Kastav Blues Festival odavno su prešli granice Hrvatske i Europe. Svojim zanimljivim programom zauzeli su važno mjesto na kartama atraktivnih ljetnih zbivanja. Da smo od umjesto jednog koncerta zapravo došli do jednog pravog kulturno-turističkog proizvoda koji sad privlači zapravo već tisuće i tisuće posjetitelja, dakle ne samo iz naših krajeva, nego već zapravo ljudi i bukiraju vrijeme, upravo za vrijeme bluesa, svoj posjet Kvarneru. Večeras u Kastavskoj gradskoj loži nastupa jedan od vodećih britanskih gitarista Michael Messer, dok će u Ronjgima nastupiti britanska skupina Little George Band te hrvatska jazz skupina Blue Point. Gledali ste Dnevnik, ostanite uz HTV i budite s nama i u 19 sati. Do tada, doviđenja.